Obje optužnice i protiv ministra Dragana Lukača i protiv Dejana Spasojevića odnose se na isti događaj. Sve se odigralo prije 3 godine na dječjem igralištu u naselju u kojem žive i Lukač i Spasojević. Tu su bila djeca na koje je Dejan Spasojević, kako se navodi u izjavama policiji, galamio, jer su, kako je tvrdio, tukli njegovu sestru. Zatim se izgalamio i na nekoliko žena koje su tu bile, da bi se kasnije ispostavilo da je jedna od tih žena supruga Dragana Lukača. Ministar koji je u to vrijeme bio načelnik komunalne policije u Banja Luci u izjavi policije rekao da je čuo galamu, da je došao do svoje supruge i da je, kako tvrdi, Dejan Spasojević prijetio njegovoj ženi, te da ga je zbog toga udario i da ga je oborio na tlo kako bi ga, kako je rekao, smirio, da bi prestao da galami. Nakon toga Dejan Spasojević podnio je prijavu protiv Dragana Lukača. Optužnica prema toj prijavi potvrđena je prošle godine u septembru i optužnicu je podiglo okružno tužilaštvo u Banja Luci. Isto to tužilaštvo mjesec dana kasnije je podnijelo optužnicu koja je također potvrđena protiv Dejana Spasojevića zbog, kako sam već navela, istog događaja, s tim da se on tereti za krivično djelo ugrožavanje bezbjednosti.